Lijep pozdrav svima. Danas ću vam ovom klip, kao što vidite iz naslova, reći neki 5 savjeta kako da napredujete u teretani, odnosno kako da što prije primijetite rezultate na sebi. Znam, iako će neki pomisliti da je to korištenje suplemenata, ja se konkretno bazirati o tome da šta trebate raditi ili šta trebate koristiti bez suplemenata da biste primijetili dosta brzo vaše rezultate. Vidimo se nakon intro. Prvi savjet koji vam ja dao da biste što prije primijetili vaše promjene na tijelu kada krenete u teretanu, a to je da krenete sa nekim prijateljem u teretanu. Šta to znači? Kada vi krenete sa nekim s kim jeste dobar, ko vas neće na primjer zezati što ne možete podizati neke kilaže ili što ne radite neku vježbu ispravno, ta vas osoba, bilo poželjno da je jača od vas, će tjerati da napredujete. Odnosno, tjerat će vas da radite s nekim kilažama koji vi ne možete, a samim tim će on vam pomagati na taj način i vaše tijelo će tjerati da probija svoje granice i samim tim ćete prije napredovati i prije ćete primijeti rezultate. Naravno, nije nužno da mora ta osoba koja bude s vama u teretani tu da bude jača od vas. Čak može biti neko koji kao vi početnik i da zajedno krenete, ali jednostavno da zajedno jedan drugog ili jedno drugog gurate ka tome da što prije ostvarite neke rezultate. Drugi savjet je da kontrolišete mozak. Šta to znači? Trebate biti svjesni činjenice da vaš mozak nikad neće iskoristiti maksimalan potencijal vaših mišića, odnosno da morate sami sebe tjerati da probijate barijere koje su vam zapravo u glavi. Naravno, iako sam naveo prvi savjet kako je to moguće, postoji i oni kada sami trenirate kako to da uradite. Odnosno da sebe tjerate na taj način da odredite sebi broj ponavljanja neke vježbe koju ćete raditi. Kada odradite taj broj ponavljanja, ali treba taj broj ponavljanja biti optimalan, odnosno onoliki broj ponavljanja koliko vi otprilike možete uraditi u odnosu na kilažu koju radite. Ako radite sa kilažom ili ako radite sa tijelom, kako su na primjer stekovi, trbušnjaci i slične neke vježbe, trebate znati koliko otprilike možete trbušnjaka, pa da dodate sa kilažom da radite trbušnjake i slično. Onda kada dođete do tog broja, tog ponavljanja, ako je tu recimo 12 ponavljanja za neku vježbu u 3 neke serije, svaki put kada dođete do 12, tjerate sebe da odradite i 13. Kada sebe već budete tjerali odraditi 13 u nekom sljedećoj seriji, tjerate da uradite i 14 ponavljanje i 15. Samim tim tijelo vi kada krenete raditi, kada sebi odredite u glavu koliko tu treba biti ponavljanja, ako je tu 12, ako je tu 15, ako je tu 10, nije bitno, tijelo vas, odnosno mišice, pripremaju na taj broj ponavljanja. Odnosno na 10 ponavljanja, 12 ili 15, zavisi koliko šta radite. I na neki način posvjesno će vas pripremiti na taj broj ponavljanja. Kada vi odradite taj broj ponavljanja, kada preko toga krenete raditi, samim tim ste pobijedili mozak i natjerali ste mišiće da radi mnogo više nego što je to bilo određeno prije. Treći način da biste primijetili promjene na svom tijelu je tu, naravno, faktor iznenađenja. Iako možda neki će biti iznenađeni sa mišićnom memorijom da postoji, na neki način i postoji. Jednostavno, kada tijelo naviknete na neku vježbu, kada uđete u neku rutinu, to se vrlo brzo desi. Tjerajte sebe da radite neke nove vježbe, tjerajte sebe da radite neke stare vježbe, ali možda na drugačiji način. Naprimjer, nemojte raditi samo 3 puta po 10 setove, tjerajte se da radite do iznemoglosti, tako radite 3 seta do iznemoglosti. Svaki put iznenadite tijelo na neki način da jednostavno ne bude svjesno šta ga sljedeće očekuje. I to nemojte unaprijed razmišljati kao danas idem to raditi, nego jednostavno kada krenete trenirati, ok, sada želim to da uradim, pa onda kad završite to, ovo želim to da uradim. Znači, jednostavno faktor iznenađenja je takav da prvo sami sebe iznenadite, da ne razmišljate previše o tome nego u onog trenutka kada počnete raditi i kada zapravo budete u vježbanju. Četvrti način da biste primijetili rezultate što prije na svome tijelu je to da odredite sebi mjesečno bar 2 ili 3 treninga kada ćete se posvijetiti samo jednom dijelu mišića. Odnosno, na primjer, da li će to biti samo prsa, da li će to biti samo bicep, da li će to biti samo stomak ili možda leđa, nebitno. Bilo koji dio od tih vježbi koje možete raditi, jednostavno da posvijetite čitav trening. Ne mora taj trening biti od 40 minuta do sat vremena, može krajati i tači, ali jednostavno da čitav trening vam se svede na to da posvijetite samo jednom dijelu tijela. Ono što je najbitnije je da posvetite se onom dijelu tijela najviše koji zapravo on zaostaje za ostalim dijelom tijela. Naprijed, neko će imati prirodno dobre i jake noge, jednostavno nije mu potrebno da iznenađuje na taj način tijelo i da posvećuje se toliko pažnje nogama, dok naprimjer imat će slabe ruke. Jednostavno posvetite mnogo više vremena, odnosno odredite si ti se par treninga da posvetite sebi čitav trening za rad recimo prsa ili ruku ili bicepsa ili tricepsa, bilo kojeg oblika mišića,
I također ne znači da ćete imati samo jedan mišić slab, može to biti više mišića, nego jednostavno mijenjate svaki put neki drugu grupu mišića ili neki drugi mišić, pogađajte samo sa tim treningom. Peti način bio, ili peti savjet bio taj u vezi motivacije. Odnosno da vam u nekom trenutku možda će nedostajati motivacije, da će vam nekada biti mrsko da radite, nego jednostavno potražite neke klipove gdje drugi ljudi treniraju ili možda neki vaši ljudi koje vi pratite treniraju i on će vas automatski potaknuti da i vi trenirate i da budete onaki kakvi su oni. Vjerujem da u većini slučajeva kada gledamo druge ljude kako rade, kako to dobro rade, ćemo i mi dobiti volju. Baš kao što dobijemo volju, na primjer, kada gledamo fudbal da i mi igramo fudbal, ili recimo kada gledamo druge ljude da jedu, pa i nama se jede. Jednostavno iskoristite taj oblik motivacije, odnosno da svaki put kada vam bude mrsko raditi ili kada vam se ne radi, na taj način poteknite sebe da radite, a tada su rezultati najbolji, jer vi jednostavno ste pobijedili mozak u tome da on ne želi da vi radite, a vi ste ipak odradili trening. To bilo ti pet neki moji savjeta o tome kako da primijetite što prije rezultate na svome tijelu bez upotrebe suplemenata, a mi se vidimo u nekih narednih klipova. Lijep pozdrav!